uključiti nas da mi snimamo nešto. Može, smo spremni, dečki. Može. Poštovani slušatelji, lijepo pozdrav u programu Hrvatskog radija Valpovštine u kojemu ćemo u nastavku pričati o jednoj novoj pjesmi. No, tu je s nama jedna dobro poznata nama osoba, a to je gospodin Franjo Kopecki, naš poznati pjesnik. A s njim u društvu je i mladi glazbenik Valentin Gardilo, no njega ćemo predstaviti nešto malo kasnije. Evo, gospodine Kopecki, za početak vas pozdravljam. Kao što znate, ja pišem pjesme i mada već 6 pjesama oblazljeni i sada, hvala Bogu, imademo pjesmu što smo ju neki dan oblazbili i to je jako pjesma, nećemo kazati žalostna, ali osjećajna je to. I tako da imate priliku da čujete danas po prvi puta tu pjesmu koja je snimita. Aranđer je Antun Nikolić Štunca, autor teksta i pjesme glazbe ja sam. I hoću vam reći to i ponosim se što sam našao jednoga dečkića, 13 mu je godina, Valentin, on pjeva, on je u stvari sada nova zvijezda Valpovštine. Najmlađi svega mu je 13 godina. A ja sam ovu pjesmu napisao još davne 74. godine, dok sam ja bio vani, kao i sad što se sele isto. I tako da ta pjesma taman za ove prilike sad i odgovara. I naš mladi pjevač, on je to prihvatio i snimili smo tako tu pjesmu. Pa ćete vi poslušati i poželjet ćete vi svaki dan da se to čuje. Pjesmu ćemo naravno poslušati na kraju razgovora i još jednu vašu koju ste isto sklopili, odnosno napisali tekst. A hoćemo li sada dati riječ Valentinu da se on malo predstavi? O, neka on kaže nešto. Uči, čekajte ovako, ćemo malo pomotati. Ne za to. Mikrofon dati Valentinu malo još bliže, e tako. Biće dobro, jel da? Pozdravi Danilo, reci Boka. O, biće dobro. Evo dakle, tu je s nama i mladi glazbenik Valentin Gardilo, budući da je gospodin Kopecki rekao da si ti zapravo nova zvijezda ovdje na našim prostorima, onda bi bio red da se zapravo ti predstaviš našim slušateljima, otkud dolaziš, koliko godina imaš, evo čime se voliš baviti. Ja sam Valentin Gardilo, dolazim iz Gata, imam 13 godina i volim se baviti konjima. Vrlo kratko i jednostavno, jel da? Da. A Valentine, otkuda ti u glazbi? To je od malena krenilo, tata isto bio smiro, pjevo i ljubav od oca na niža koljena. To je zapravo sjajna stvar da se prenosi tradicija. A kako je došlo evo do ove vaše suradnje, gospodina Kopeckog i tebe? Došlo je do te suradnje da je tatin prijatelj i moj isto, dobar sa čika Franjom i naravno tatin prijatelj je da auta svog i pitao bi ti htjela snimiti pjesmu, da čika Franja ima pjesmu za malo dijete, onda sam rekao može i tako sam se upoznao sa čika Franjom i tako je došla do te pjesme. Imaš li ti neka druga iskustva ovako, jesi li do sad snimao kakve pjesme, kako izgleda zapravo tvoje bavljenje glazbom? Pa moje bavljenje glazbom doma, samo doma, pjevanje, slušanje pjesama. To sam htjela da pitati. Zapravo ti i pjevaš i plešeš u kudovima? Da, da. U kojim kudovima? U kudu Ante Vetović, Miroljub, Vileškovci, Gati i Borjanci.
E sada, što se tiče ove pjesme, kako bi ti nju opisao? Kako je tebe bilo kad si ti to došao otpjevati? Jesi li ju i ti emotivno onako primio? Jesam, zato što moj tata isto tako ide radit van terena i tako mi je došla ista pjesma emotivno. Mnogi će se sigurno pronaći isto u njoj, to ćete čuti, naravno, kada bude vrijeme. Evo, Valentina, imaš tek 13 godina, znači ideš u osnovnu školu, je li tako? Koliko ti uspjevaš, evo, spojiti to školovanje svoje sa nekim ostalim aktivnostima? Imaš li ih puno? Je li ti, rekao si da voliš konje, voliš glazbu. Imaš li ti zapravo vremena za te svoje ljubavi, za te hobije? Imam, kad dođem iz škole, normalno zadaća, učenje i ostaje uvijek mjesta za nešto drugo, tamo je aktivnost i tako. Ti, vjerujem, planiraš ostati ovdje, ne planiraš nekamo ići kao ne u pjesmu? Ne planiram. Odlično. Što bi evo možda još htio poručiti, reći u vezi ove pjesme ili u vezi sebe, u vezi glazbe, što je onako što ti u glavi sada? Pa htio bih poručiti da samo krenem napred, da se držim ću ga Franje i dogurat ću daleko. Evo, to je sjajno i nadamo se da će to tako doista i biti. Evo, sad ćemo se možda vratiti gospodinu Kopeckom. Ovako ćemo malo približiti. E, tako. Evo, gospodine Kopecki, Valentin nam je ispričao kako je došlo do vaše suradnje, a ja znam da vi njega zapravo želite nahvaliti prije svega. Pa, on u tim njegovim godinama super, super pjeva. I meni je cilj isto da od njega napravimo jednog dobrog pjevača, jedna zvijezda i već imamo termini da na televiziji, tako da ćemo nešto od njega napraviti. Ali prvo škola, onda to. Tako je. Imate u planu zapravo izdati još neke pjesme? Vi u svojoj kolekciji sigurno imate nešto pripremljeno? Imadem još tri pjesme što ću za njega da napišem i ono da pjeva i tako da ćemo sastaviti jedan album. Možemo li to uskoro očekivati? Imate li neki datum? Nije baš uskoro, ali to u toku ove godine će ići. To zavisi od njega, koliko ima vremena. Veselimo se naravno tome, ali kako ste rekli, prvo škola, onda sve ostalo, je li tako? Da, da. Imate li još što god za evo dodati u vezi ove pjesme ili vašeg nekog rada, budućnosti? Pa, što da vam kažem, ja svaki dan pišem pjesme, to mene drži. Meni je 75 godina, to me drži, daje mi snagu i tako da se veselim isto kao i on, ja se veselim tome. I tako da, hoću vam reći, ja ga ne spavam. Ja kad ne spavam, ja onda pišem pjesme. Naravno, materijala ima i jedno čega čekati i nešto Koga? Novo. Ima, prijatelj. Ali što se tiče za našega Valentina... Upoznali smo se tu u Alpu kad smo živjeli i onda... Ja preko pesa. Ja, nešto malo ostali, jel? On ima svoju rejicu, a ja... Svoju, i onda su se od nas lagale i tako. Znači baš posebno za Valentina pisao? Da, posebno za njega, jer ja sam vidio u njemu da je... Sad je već prošlo nekih 5 godina. Zajedno smo na televiziji bili ono 5 na 5, kod Releta, tu smo se zabavljali, ono, to nam je bilo super. Tako je, zapravo u današnje... I družimo se, ono, da. Zapravo je nekako... A ti nisi vani nis? Pa bio sam vani, ono, dosta dugo. Nekim sporim tempom, zar ne, ali to je možda pravi. Rodio se tamo, živio tamo. Makniti sa ulice, makniti sa kompjutera, bolje da se s time bavi. Imade on dva kuda i zauzet je on dosta. Evo, kako smo čuli da ostaje sve aktivnosti, malo vremena ostaje slobodno, ali neka, Valentin, to sve stiže. Evo, hoćemo li još što god reći ili smo već sve iscrpili, smo sve rekli? A mogu bi pričati cijeli dan. Tako je, Franjo. Ali... Hoću reći to, sada puno njih iz cele se iz Slavonije naše, nažalost. 72. godine je isto tako bilo kad sam ja odlazio. I tu sam ja pjesmu napisao tamo, pošto sam moj kolega,
on je pustio svoju suprugu da ide raditi u Njemačku, on nije mogao radi bolesti, a imao je sina. Tako da je on ostao i njegov sin, i njegova žena bivša, ona je bila radila u Minhenu, i tako da onda ona zaboravila i za sina i za muža. I onda su se oni rastali i meni kaže ovaj još Lega, ajde nešto napiši za mene i to. E pa sad tu sam pjesmu napisao, puno je emocija i želim svima slušateljima neka uživaju u toj pjesmi, a imam i onu pjesmu Valpovština moja, to sam isto napisao. Tako da uživate, a ja ću još se truditi da... Pa je čovjek od akcija. Evo, upravo ste lijepo najavili pjesme koje ćemo čuti. Nisam sigurna jeste li spomenuli kako se zapravo zove ova vaša nova pjesma. Pa zove se Pismo majke. Znači, očekiva pismo od majke koja je već 3 godine u tuđini, jel? I tako ide. Ili, hoću kazati jednostavno, otišla si na rad u tuđinu, da bi majko lakše nama bilo, ostao sam sam sa mojim tatom, ali bez tebe teško mi je bilo. 3 godine već su prošle, ali mama ne dolaziš, pa i pisma sad ne šalješ, kako da me zaboraviš. Svakog dana, svake noći, pitam tatu kad ćeš doći, ali tati ne suzne oči, govore mi, nikad nećeš doći. I tako, evo, ali u pjesmi je puno ljepše i glazba, što je Antun Nikolić Štuca napisao, to je nešto jako lijepo i to će vrtiti. Evo, čućemo kako to zvuči u interpretaciji 13-godišnjeg našeg današnjeg gosta, Valentina Gardila, a s nama je bio i gospodin Franjo Kopecki, naš poznati pjesnik. Evo, nadam se da će ubrzo izaći i još neka pjesma iz vaše glazbene radionice. A vama hvala lijepa na gostovanju. Hvala i vama, lijep pozdrav. Evo, to je tko ćeš ti možda pozdraviti još. Dobro, to je to. Ti si zvijezda naša.